Naš gost je Efendi Aziz Hasanović, predsjednik Mešihata Islamske zajednice u Hrvatskoj. Evo, najprije nešto o vama. Kako ste se vi odlučili krenuti putem duhovnosti i vjere? Pa to nije bilo teško, obzirom da potječem iz ulemanske ili imamske obitelji. Ja sam 12 imam u obitelji, sve s koljena na koljeno, s oca na sina, tako da nekih 360 godina u kontinuitetu u mojoj obitelji su bili sve imami. Otuda nije bilo upitno kuda ću krenuti, već sam bio predodređen da se upišem u Gazi Husrevbegu medresu u Sarajevu, koja je osposobljavala imame, hatibe i moalime. I ja sam tim putem krenuo 1979. godine i je uspješno završio i evo, kroz svoju službu prošao sve pozicije unutar islamske zajednice i došao tu gdje sam na čelu islamske zajednice kao muftija. Molim vas, predstavite islamsku zajednicu u Hrvatskoj. Islamska zajednica u Hrvatskoj ima 63.000 svojih članova. Ti članovi su iz različitih nacionalnosti, jer smo mi internacionalna islamska zajednica. Najvećim dijelom njezine su Bošnjaci, zatim Hrvati, Albanci, Romi, Turci, Arapi i svih nacionalnosti faktički imamo. U zajednici se okupljamo isključivo poradi Boga i poradi vjere, a ostale programe svi provode kroz različite nacionalne udruge ili asocijacije. Islamska zajednica ima najveći zakonodavni organ, to je Sabor islamske zajednice u Republici Hrvatskoj. Iza toga je mešihat, na čelu mešihata je predsjednik mešihata koji je ujedno po statutu islamske zajednice i muftije. Imamo 15 organa, nižih organa, to su međlis islamske zajednice u svim većim gradovima i sljedeća razina su džemati ili župe, ako bi ih tako mogli provesti. Uglavnom, struktura danas broji 44 imama u svim gradovima većim ili selima većim. Uglavnom, imamo naše zajednice gdje provodimo sve vjerske aktivnosti, vjerske, prosvjetne, vjeronaučne, kulturne, karitativne, dušobrižničke i sve ono što su potrebe naših vjernika. Tako da Zagreb je sjedište Mešihata islamske zajednice gdje stoluje muftija i imamo ovaj prekrasan islamski centar evo ovdje u Zagrebu. Imamo u Rijeci prekrasan islamski centar, imamo islamski centar u Gunji, a ostalo su nam molitveni prostori po različitim kućama, zgradama, već kako gdje se to može naći. Hrvatska se nalazi na pragu ulaska u Evropsku uniju. Možete li ocijeniti položaj muslimana u Hrvatskoj u odnosu na Europu ili evropske zemlje? Ja sam u više navrata isticao pozitivan položaj islamske zajednice u Republici Hrvatskoj i općenito rješenje muslimanskog pitanja. Istakao sam to kao model rješenja muslimanskog pitanja i nedavnim boravkom u Briselu pred veleposlanicima evropskih zemalja. Rekao sam sljedeće i želim to ponoviti, a to je da Hrvatska može poslužiti kao model u rješenju muslimanskog pitanja, ali isto tako može i poslužiti kao model u rješenju kršćanskih manjina u islamskom svijetu i tu inicijativu pokrenuli smo Nunci i ja preko Vatikana i konferencije islamskih zemalja da bi se na jedan otvoren način razgovaralo i model Hrvatski primijenio sve tamo gdje je on potreban. Što možete reći o dijalogu islama i kršćanstva u Europi i u svijetu? Ne samo da je moguć, već on je nužan. On alternativu nema. Ohrabruje činjenica da imamo otvorenost i poglavara Katoličke crkve, papu Franju, koji je već u svojim prvim nastupima pokazao veliki interes. S druge strane, upućeno je puno inicijativa iz muslimanske strane, jer mi smo na zajedničkoj platformi, to je da promičemo univerzalne vrijednosti suživota, tolerancije, a bez dijaloga toga se ne može očekivati. U tom kontekstu raspoloženja sa svih strana su na jednoj visokoj razini, kako sa strane islamskog svijeta, tako i sa strane katoličkog svijeta. Mnoge posjete koje je imao prethodni papa islamskom svijetu, kao i papa blagopokojni Ivan Pavao II, kao i posjeta, recimo, saudijskog suverena Vatikanu, potpis 138 inicijativa islamskih lidera svijeta, jasno upućuje da je nužan i neophodan dijalog i on se mora provesti na svim mogućim razinama, ne samo na razini vrhovnih poglavara, on se mora spustiti među ljude, jer on tek tada će dobiti svoju pravu dimenziju ako je unutar ljudi, običnih ljudi koji svakodnevno dijele zlo i dobro.
Vjerski poglavari uvijek pozivaju na dijalog, ali nažalost to nije tako. Jesu li za sukobe krivi vjernici ili politika? Sukobi su danas činjenično stanje. Mi to možemo promatrati na svim razinama društva i društava. Ali oni dolaze kao plod zlouporabe vjere i ne možemo kazati da je netko vjernik ako on raznese sebe da bi raznio i drugi. Ne možemo kazati da netko prakticira vjeru ako ignorira i izaziva mržnju prema drugima. Vjere, sve vjere, a islam poglavito, podučava vjernika kako se ljubi čovjeka, a ne kako se uništava čovjek. Čovjek u središtu pozornosti u tom kontekstu, ako se netko poziva na islam da bi uništio drugog čovjeka, on vrši zlouporabu vjere i mi se unaprijed takvih ljudi ograđujemo. Ne samo ja kao muftija u Republici Hrvatskoj, takvi se ograđuju i svi visoki vjerski autoriteti diljem svijeta. Vi ste ravnatelj Centra za certificiranje halal kvalitete. Što je to halal i koliko su hrvatski poduzetnici to prepoznali kao dobru poslovnu priliku? Mešijat islamske zajednice u Hrvatskoj utemeljuje jednu instituciju ili agenciju ili centar za certificiranje halal kvalitete, čiji je primarni zadatak da učini konkurentnim hrvatskog poduzetnika i hrvatske proizvode kako bi mogli participirati i sudjelovati na najvećem rastućem tržištu 1,5 milijardi ljudi. 44 zemlje zahtijevaju da to bude sastavni dio deklaracije koja se otiska na samom proizvodu. U tom kontekstu smo ponudili našim gospodarstvenicima jedan oblik ili otvaranje nove niše izlaza na ta tržišta. Ja moram danas sa zadovoljstvom konstatirati da smo za 3 godine, od kako samostalno djelujemo kao Centar za certificiranje halal kvalitete, uspjeli umrežiti 52 naše tvrtke, što je gro hrvatskih prehrambenih proizvođača. Ali isto tako smo se sada usmjerili na jačanje elitnog turizma kroz certificiranje hotela, kao i na jačanje zdravstvenog turizma, što nam je zadatak. Otuda su nam vrlo važna dobra suradnja koju imamo sa Ministarstvom gospodarstva, Ministarstvom poljoprivrede, Ministarstvom turizma, Ministarstvom zdravlja i svakako kroz Hrvatsku gospodarsku komoru može se puno toga učiniti. Sama riječ halal znači sve ono što je dozvoljeno na temelju tih božanskih normi koje dozvoljavaju što će ili što može musliman konzumirati, nastala je norma kao standard i mi smo jedina zemlja koja imamo standard kao standard svih drugih standarda kvalitete u Republici Hrvatskoj, registrirano, zaštićeni znak, zaštićenu i sama riječ i ime halal, tako da smo proveli jednu opsežnu pripremu za jednu regionalnu lidersku poziciju u ovom smislu. Mi to sada jesmo jer imamo najveći broj naših partnera, mi ih zovemo partnere, koji su se odlučili da zajedno s nama otvaraju i osvajaju nova tržišta. U sve to vi ste još doktor znanosti i predavač, pa koje je područje vašeg znanstvenog interesa? Ja sam doktorirao šerijatskom pravu, znači ja sam šerijatski pravnik, ako tako možemo kazati, iako sam svoj doktorat usmjerio na temu marketingu funkciji vjerskog menadžmenta, smatrajući to vrlo važnim i značajnim, jer evo, vi ste iz medija, znate što marketing, kako marketing igra ulogu uopće u prezentiranju bilo čega, poglavito vjere. Menadžment je sastavni dio svakodnevnih obveza koje poglavito danas radim kao predsjednik mešihata, znači mora se pratiti svi procesi unutar islamske zajednice. Dnevno se unutar zajednice odvija 32 procesa. Mi smo jedina vjerska zajednica koja smo unutar svoga sustava poslovanja uveli ISO 9001:2000 kao sustav kvalitete, zahvaljujući upravo tim nekakvim promišljanjima, jer smatramo da međunarodni standardi kvalitete mogu pomoći svakome pa i vjerskim zajednicama da što bolje prezentiraju svoju zajednicu, da je depersonaliziraju na jedan način, da je učine transparentnom i da je učine prijamčivom i prihvatljivom za sve njezine članove i vjernike. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala vama i evo, mi smo zadovoljni sa Hrvatskom televizijom koja prati sve aktivnosti islamske zajednice u Hrvatskoj i to ističemo kao primjer jer je, ja sam to u Briselu rekao prije par dana, 43. Bajram je bio, kako je izravno prenašen iz Islamskog centra u Zagreb, inauguracija muftije je odjeknula širom islamskog svijeta i svi ne mogu vjerovati, ja to nosam sada kao urnek, kao model, evo vidite kako
se može imati dobra integrirana zajednica, manjinska zajednica u hrvatskom društvu i u tom trendu moramo i nastaviti. Hvala vam na mogućnosti da evo kažemo nešto o islamskoj zajednici putem Hrvatske televizije. Hvala.